Glava 36. I stade raditi Bezeleel i Olijab i svi ljudi vješti kojima bješe Gospod dao mudrost i razum da umiju raditi svaki posao za službu u svetinji, sve što je zapovjedio Gospod. I pozva Mojsije Bezeleela i Olijaba i sve ljude vješte kojima Gospod dade mudrost u srce, koje god podiže srce njihovo da dođu da rade taj posao. I uzeše od Mojsija sve priloge koje donesoše sinovi Izraelovi da se uradi djelo za službu u svetinji. Ali još donošahu k njemu dragovoljne priloge svako jutro. Tada dođoše svi vješti ljudi koji rađahu djelo za svetinju, svaki od svojega posla koji rađahu. I rekoše Mojsiju govoreći, više donosi narod nego što treba da se uradi djelo koje je Gospod zapovjedio da se uradi. I zapovjedi Mojsije da se oglasi po okolu govoreći, ni čovjek ni žena da ne donosi više priloga za svetinju i zabrani se narodu da ne donosi. Jer bijaše svega dosta da se uradi sve djelo i još pretjecaše. I ljudi vješti između onih koji radiše ovo djelo načiniše šator od 10 zavjesa od tankoga platna uzvedenoga i od porfire i od skerleta i od crvca s herubimima vješto vezenim načiniše. U dužinu bješe jedan zavjes od 28 lakata, a u širinu od 4 lakta svi zavjesi bjehu jedne mjere. I sastaviše 5 zavjesa jedan s drugim i 5 drugih zavjesa sastaviše jedan s drugim. I načiniše petlje od porfire po kraju prvoga zavjesa na onoj strani gdje će se sastaviti s drugim. I tako načiniše na svakom zavjesu po kraju gdje će se sastaviti s drugim. 50 petalja načiniše na prvom zavjesu i 50 petalja načiniše na kraju svakoga zavjesa gdje se sastavlja s drugim. Petlje bjehu jedna prema drugoj. I načiniše 50 zlatnijih kuka i sastaviše kukama zavjese jedan s drugim, tako se šator sastavi. I načiniše zavjese od kostrijeti za naslon nad šatorom, 11 takih zavjesa načiniše. U dužinu bješe jedan zavjes od 30 lakata, a u širinu od 4 lakta. Jedne mjere bjehu svih 11 zavjesa. I sastaviše 5 zavjesa zajedno, a drugih 6 zavjesa zajedno. I načiniše 50 petalja po kraju jednoga zavjesa gdje se sastavlja s drugim. I 50 petalja načiniše po kraju drugoga zavjesa da se sastavi. I načiniše 50 kuka od mjedi da se sastavi naslon. I načiniše pokrivač na naslon od koža ovnujskih, crvenih, obojenih i pokrivač od koža jazavčih ozgo. I načiniše daske šatoru od drveta sitima koje će stajati pravo. Daska bješe duga 10 lakata, a podruk lakta široka svaka daska. Po dva čepa bjehu na dasci, jedan prema drugom. Tako načiniše na svim daskama za šator. A ovih dasaka za šator načiniše 20 dasaka za južnu stranu i 40 stopica srebrnih načiniše po 20 dasaka, dvije stopice pod jednu dasku za dva čepa njezina, a dvije stopice pod drugu dasku za dva čepa njezina. Tako i na drugoj strani šatora prema sjeveru načiniše 20 dasaka i 40 stopica srebrnih pod njih, dvije stopice pod jednu dasku, a dvije stopice pod drugu dasku. A na zapadnoj strani šatora načiniše 6 dasaka i još dvije daske načiniše na uglove šatora s obje strane. One bijahu sastavljene ozdo i bijahu sastavljene ozgo bijučugom, tako načiniše s obje strane na dva ugla. I tako bješe 8 dasaka i 16 stopica njihovih srebrnih po dvije stopice pod svaku dasku. I načiniše prijevornice od drveta sitima, 5 za daske na jednoj strani šatora i 5 prijevornica za daske na drugoj strani šatora i 5 prijevornica za daske na zapadnoj strani šatora do oba ugla. I načiniše prijevornicu srednju da ide preko srijede dasaka od jednoga kraja do drugoga. A daske okovaše zlatom i bijočuge na njih načiniše od zlata, da u njima stoje prijevornice i okovaše zlatom prijevornice. I načiniše zavjes od porfire i od skerleta i od crvca i od tankoga platna uzvedenoga i herubimima vješto vezenim načiniše ga. I načiniše zanj 4 stupa od drveta sitima i okovaše ih zlatom, a kuke na njima bjehu od zlata i sališe im 4 stopice od srebra.
i načiniše zavijes na vrata naslonu od porfire i od skerleta i od crvca i od tankoga platna uzvedenoga vezen. I pet stupova zanj s kukama njihovim i vrhove im i pojase okovaše zlatom i pet stopica pod njih od mjedi.